Ova lagana tehnika će vas spasiti kada se osjećate loše, ljuto i negativno. Probajte! Evo jedne jednostavne vježbe koju možete koristiti kada se osjećate loše, van fokusa, van balansa, ljuti, tužni, napeti ili kada osjećate negativnost u sebi. Vrlo je praktična. Može se primijeniti u bilo kojoj situaciji, čak i kada razgovarate s nekom osobom. Može se primijeniti čak i na poslu, u gradskom prijevozu ili kada hodate. U početku je bolje vježbati u tišini, zatvorenih očiju. Kada se uvježba fokus, onda se vježba otvorenih očiju kako bi se vježba mogla primijeniti u bilo kojoj situaciji. Usmjerite pažnju na središte vaših grudi, na središte vašeg srca. Pokušajte pronaći tačku koja se nalazi tačno na sredini. Ako imate problem s fokusom, možda će vam se dogoditi da vam fokus pomalo bježi s centra srca lijevo-desno i da vam je teško da ga tu držite. Lagano ga vratite u sredinu. Fokus treba biti opušten. Ne treba se fokusirati kao da bušite laserom, nego kao da ga promatrate očima. Ako vam fokus u početku predstavlja problem, proširite fokus tako da prostor unutar grudi na koji se usmjeravate bude veličine manje lopte, a može biti i veći. Ne zamišljajte loptu, niti bilo koji drugi oblik, samo osjetite nematerijalni prostor unutar grudi. Pokušajte ne razmišljati ni o čemu drugom. Opustite vilicu, opustite tijelo. Dišite lagano. Dok se fokusirate na centar grudi, postanite svjesni ravnomjernog disanja koje vam podiže i spušta grudi. Posvetite neko vrijeme da vam se dah ustali. Sada zamišljajte da je vaše središte kao balon na napuhivanje ili kao mjehur od sapunice. Sa svakim udahom ubacujete zrak u njega, a sa svakim izdahom potiskujete zrak prema zidovima membrane i oni se šire i prave više prostora za još zraka. Polako proširite balon sve do izvan granice vašeg tijela. Dok dišete, grudni koš će se sve više širiti, upuštajući više zraka. Ne širite grudni koš na silu. Neka se on sam prirodno širi kako dišete. Neka vam je fokus stalno na središtu unutar vaših grudi. Nakon vrlo kratkog vremena, napetost u vama, sve što vas muči, negativnost, tuga, mržnja ili bilo što drugo što vam ne godi će jednostavno nestati. Ovo se događa zato što procesom disanja aktivirate cijelo tijelo da otpusti napetost, a također aktivirate srčanu čakru čija je energija univerzalne ljubavi. A samo takva ljubav može transformisati negativno u pozitivno, pročistiti tijelo i omogućiti proces našeg unutrašnjeg liječenja. Aktivira se srčana čakra i čiste se blokade u njoj, omogućava se pokretanje postupaka izliječenja srca i vraćanje u balans. Disanje je također vrlo važno jer aktivira fizičko tijelo na statičnom nivou da prima energiju visokih frekvencija iz srčane čakre. Nije ni čudo što se mnoge tehnike disanja savjetuju kao najbolji način za uklanjanje mnogih nepoželjnih fizičkih i psihičkih simptoma. Autor Aniko Budai, majkazemlja.com, atma.hr, trećadimenzija.com. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!